Vodi, da možemo proslavljati Božje ime kao što činimo do sada i da možemo zajedno dijeliti riječ Božju i kroz ovu duhovnu poruku koju ću danas imati. No, prije nego što krenemo sa proučavanjem Svete Božje riječi Biblije, ja ću zamoliti sestru Nataliju da dođe ovdje, da pročitam onaj osnovni biblijski tekst koji će biti podloga za ovo naše današnje duhovno razmišljanje koje ima naslov Simbolika i značaj Kristovog krštenja. Sestra Natalija, izvoli. U one dane pojavi se Ivan Krstitelj i propovjedao je u judejskoj pustinji: obratite se, jer je blizu kraljevstvo nebesko. Na njega naime misli prorok Izaija kad veli: glas onoga što viče u pustinji, popravite put Gospodnji, poravnajte njegove staze. Ivan je nosio haljinu od devine dlake i pojas od kože oko struka. Hrana su mu bili skakavci i divlji med. Tada je izlazio k njemu Jeruzalem, sva Judeja i sva Jordanska okolica. Oni su dolazili da ih on krsti u Jordanu i priznavali su pritom svoje grijehe. Kad je on vidio i mnoge farizeje i saduceje gdje dolaze na njegovo krštenje, reče im: vi zmijino leglo, tko vas je uputio da pokušate umaknuti gnjevu što dolazi? Donesite dakle rod dostojan obraćenja. Ne umišljajte si da smijete kazati: naš je otac Abraham, jer vam kažem, Bog može od ovoga kamenja podignuti djecu Abrahamovu. Već je sjekira stavljena na korijen drveću. Svako drvo koje ne rađa dobra roda sjeće se i u oganj baca. Ja vas krstim samo vodom na obraćenje, a onaj koji dolazi za mnom moćnije od mene, on će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Vijačom u ruci očistit će svoje gumno, skupit će pšenicu u svoju žitnicu, a pljevu će sažeći neugasivim ognjem. Tada dođe Isus iz Galileje na Jordan k Ivanu da ga ovaj krsti. Ali ga Ivan htjede od toga odvratiti, pa reče: ja bih trebao da me ti krstiš, a ti dolaziš k meni. Isus mu odgovori: samo to pusti, dolikuje nam da ispunimo svu pravednost. Tada mu popusti. Kad se Isus krstio, on izađe odmah iz vode, tada se otvoriše nebesa i on vidje Duha Božjega gdje silazi kao golub i dolazi na njega. I glas s neba povika: ovo je moj ljubljeni sin koji mi se dopada. Hvala lijepo sestri Nataliji. Nećemo više trebati, gore slajdove. Ovo je jedna, vjerovali ili ne, vrlo kompleksna tema. Simbolika i značaj Isusovog krštenja. Putit ću jednu kraću molitvu Bogu. Dragi naš nebeski Oče, molim te, neka nas Duh Tvoj Sveti vodi sada kad budemo proučavali ovu Tvoju svetu riječ i ovu značajnu temu. Pomozi nam da je razumijemo na ispravan način. To te sve molim i zahvaljujem ti, Oče, u imenu Isusovom. Amen. Čuli smo ovaj biblijski izvještaj kojeg je zapisao evanđelist Matej, kojeg je pročitala sestra Natalija, zapisan u trećem poglavlju Evanđelja po Mateju. Ono što upada u oči služba Ivana Krstitelja. Ivana Krstitelja koji je bio vrlo neobičan čovjek čak i za ono vrijeme. Vrlo, vrlo neobičan čovjek. Ivana Krstitelja koji je u određenom smislu bio gotovo sablazan za dosta ljudi. Farizeji i književnici nisu bili izuzetak u tom smislu i mnogi od njih zapravo nisu razumijevali službu Ivana Krstitelja. Ono što smo čitali dalje iz ovog teksta, kad
Ivan krštava i kad mu dolazi Isus da se krsti, to smo čitali od 13. retka, tada dođe Isus iz Galileje na Jordan k Ivanu da ga on krsti. I Ivan naravno odvraća. Kako ti, ja ti nisam dostan sveze na obući, odvezati i zavezati da ja tebe krstim, a Isus kaže pusti neka se ispuni sve kako treba, kako dolikuje. Međutim, ovdje sad se postavlja jedno vrlo značajno pitanje. Ne znam jeste ikad razmišljali o ovom pitanju. Kojim krštenjem je Ivan Krstitelj krstio Isusa? U ime koga i u ime čega je Ivan Krstitelj krstio Isusa? Mi kad čitamo biblijske tekstove, u ime čega Ivan Krstitelj krštava? Ivan ih krsti, poziva ih na obraćenje i na pokajanje. Jel' tako? I znači, kaže, oni ispovijedahu svoje grijehe, a on ih je krstio u rijeci Jordanu. I naravno, kad dolazi Isus, Ivan zna potaknuto Duha Svetoga, iako je zanimljivo ovo, znate, da Isus i Ivan se nisu poznavali, nisu se nikad do tada sreli. Ali nadahnut Duhom Svetim, on kaže, evo jaganjca Božje koji oduzima grijeh svijeta. Teološki gledano, pitanje, na koji način Ivan krštava Isusa? Volio bih malo čuti vaše razmišljanja. U ime čega? U ime koga? Kako? Jeste sigurni? To ćemo poslije još do toga. Je li Isus kršten u ime Oca, Sina i Duha Svetoga? Je li Ivan Krstitelj krštavao ljude koje je krstio u ime Oca, Sina i Duha Svetoga? Devetnaesti redak, dakle, dvadeset osmo poglavlje Evanđelja po Mateju, dakle, posljednje poglavlje Evanđelja po Mateju, 19. redak, mi znamo da Isus, uskrsli Isus prije nego što će uzići na nebo i definitivno se oprostiti od svojih učenika, on im daje, dakle, nalog da idu po cijelome svijetu, propovijedaju Evanđelje i da krštavaju u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. To nije sporno. Ali je li to znao Ivan Krstitelj? Je li Ivan Krstitelj imao taj nalog? Naravno da nije. Recimo, ono što je zanimljivo, Evanđelje po Mateju nastalo je negdje u periodu između 66. i 73. godine, otprilike. Tu negdje, u tom periodu, dakle 66. i 73. godine, naravno, nove ere. I vi znate da očigledno je ono, bibličari kažu da jedan dio Evanđelja je nastao tamo negdje u ranijem periodu, a drugi dio, dakle, u ovom kasnijem periodu, negdje na prostoru Palestine ili Sirije. Znamo kad čitamo Evanđelje po Mateju, 24. poglavlje, da Matej govori o razorenju Jeruzalema. Očigledno, dakle, je Matej znao za taj događaj i znao je i za Isusove riječi, očigledno. Međutim, mi kad gledamo kad se događa Isusovo krštenje, Isusovo krštenje zapravo počinje na početku njegove službe i uopće nema još nikakvih naznaka u onome što će Isus reći, dakle, što će Matej zapisati u 28. poglavlju u 19. retku. Ključno je ono na što zapravo Isus, Ivan Krstitelj poziva ljude kada ih krštava, što je ključno?
Sad ćemo pročitati Djela apostolska 19. poglavlje, čitat ćemo od 1. do 8. retka. Dakle, Djela apostolska 19. poglavlje od 1. do 8. retka. Dok je Apolon boravio u Korintu, pošto je prošao gornje predjele, dođe u Efes, gdje nađe neke učenike te ih upita: jeste li primili Duha Svetoga kad ste postali vjernici? Ne, nismo ni čuli da postoji Duh Sveti. Rekoše oni: kojim ste onda krštenjem kršteni? Nastavi Pavao: Ivanovim krštenjem, odvratiše. Ivan je krstio, proslijedi Pavao, krštenjem u znak obraćenja, a narodu je govorio da vjeruje u onoga koji će poslije njega doći, to jest u Isusa. Kad to čuše, krstiše se u ime Gospodina Isusa, i kad Pavao na njih položi ruke, siđe na njih Duh Sveti, tada počnu govoriti tuđim jezicima i proricati. Bilo ih je svega kojih 12 ljudi i 8. redak. Zatim Pavao uđe u sinagogu i tu je 3 mjeseca smjelo govorio, raspravljajući, nastojeći uvjeriti slušaoce ono što se odnosi na kraljevstvo Božje. Dakle, pitanje: u ime koga ili u ime čega krštava Ivan? Krštava s pozivom na obraćenje, s pozivom na obraćenje i s pozivom da povjeruju u Isusa Krista. I kad Pavao ovdje, sad čitamo Pavao, dakle, kad dolazi u Korint i pita ljude, boravio je u Korintu i onda kaže poslije dolazi zapravo u Efes i pita: kojim ste vi krštenjem kršteni? Oni kažu: Ivanovim. A jeste li kršteni Duhom Svetim? Tko je to? Nismo nikad ni čuli za njega. Zato što, vidite, sad ovdje smo čitali, dakle, u 4. retku, ponovit ću, evo 3. Kojim ste onda krštenjem kršteni, nastavi Pavao? Ivanovim krštenjem odvratiše. Ivan je krstio, proslijedi Pavao, krštenjem u znak obraćenja, a narodu je govorio da vjeruje u onoga koji će poslije njega doći, to jest u Isusa. Ovo je jako bitno razumjeti, zato što će nam ovo pomoći da razumijevamo, da mi razumijemo postupno razumijevanje Isusovog naloga. Mi možda nekad idealiziramo prvu apostolsku crkvu čak i u smislu nauka i mislimo: jao, da je barem nama bilo živjeti u njihovo vrijeme. Misleći u smislu možda nauka ili doktrine da su oni puno bolje znali nego što mi to danas znamo. Je li tome tako? Je li to istina? Ha, pa nije, naravno. Naravno da nije. I sad recimo kad čitamo 8. redak, gdje Pavao ostaje 3 mjeseca i propovjeda? Kome? Pavao uđe u sinagogu i tu je 3 mjeseca smjelo govorio, raspravljajući, nastojeći uvjeriti slušaoce ono što se odnosi na kraljevstvo Božje. Ko su slušatelji njegovi u sinagogi? A Židovi, naravno. Naravno Židovi. I on kao Židov po rođenju, ali sad novoobraćeni kršćanin, odlazi u sinagogu. 3 mjeseca ostaje tamo. I šta ih je prvo trebao uvjeriti? Uz pomoć Duha Svetoga. Šta je ključno da ih je trebao uvjeriti? Da je Isus prorečeni, obećani Mesija i Spasitelj. Da njega prihvate. Prvo to je trebalo. Razbiti te zidove, te barikade, te predrasude i sve ono što su oni imali u svojim glavama. Kad su to učinili i kad su se neki od njih već krstili, kao što jesu, Ivanovim krštenjem, šta je dalje trebalo razumjeti? Ha, Duha Svetoga. Primiti Duha Svetoga. To je sve bilo zapravo postupno razumijevanje. I onda ponovno dolazimo i vraćamo se Matej 28. poglavlje 19. redak i sad možemo reći: kako je moguće? Kako je moguće
da oni nisu razumjeli Isusov nalog koji je Isus njima dao prije nego što će uzići na nebo. Kako nisu odmah kršteni u ime Oca, Sina i Duha Svetoga? I sad ću reći možda nešto sablažnjavajuće, ali jednostavno činjenice su takve. Doktrinalno gledano, teološki gledano, je li Isus na ispravan način kršten u smislu u ime Oca, Sina i Duha Svetoga? Je li ili nije? Recite. Nije. Pa Ivan nije krštavao u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Ivan je pozivao na obraćenje i da prihvate Isusa. Nemamo nigdje da on krštava. Mi kad čitamo recimo Djela apostolska, to je ono što danas mnoge zbunjuje, prvi kršćani se krštavaju u ime Isusovo. To je bilo ključno. Pazite, ja Židov cijeli svoj život, meni je bilo ključno da ja shvatim, aha, Isus je prorečeni Mesija. I da ja prihvatim Isusa. Jesu li Židovi, kao pazite sad ovo, jedini monoteisti, ekstremno, radikalni jedini monoteisti, koji su vjerovali u Jahvu, jedinog Boga, imali razumijevanja da Bog je zapravo sadrži ili da se sastoji, oprostite na izrazu, od više osoba? Jesu li imali to Židove razumijevanje? Ne. Naravno da nisu. To bi njih odmah upućivalo na politeizam. Ali gledajte sad ovo. Oni vjeruju osnovno ime. Naravno da Bog ima više imena. El Roi, El Shaddai, Adonai i tako dalje. Ali osnovno Božje ime kojima se Bog obraća Izraelcima je koje? Jahve. Jahve. U starom zavjetu Jahve, tko je za Židove? Njegovo ime samo kaže onaj koji je. Ali imaju li Židovi razumijevanja Otac, Sin? Nemaju oni to razumijevanje. Ne, oni nemaju to razumijevanje. Samo malo. Tko je Jahve u Novom zavjetu? Tko je Jahve u Novom zavjetu? Isus. Je li tako? Isus je Jahve u Novom zavjetu. Isus je Jahve iz Starog zavjeta. Isus je Jahve iz gorućeg grma koji razgovara s Mojsijem. I pazite, normalno da oni prvi kršćani, nemaju razumijevanja tko je Duh Sveti. I normalno je da Ivan Krstitelj krštava u ime obraćenja i da prihvate Isusa. To je temeljno pitanje. I sad, naslov ove naše duhovnog razmišljanja ima simbolika i značaj Isusovog krštenja. Morao sam napraviti ovaj jedan uvod da bismo zapravo sad bolje razumjeli ono što želim reći. Mi ćemo vidjeti, jeste zapazili iz ovog teksta, gdje se Isus nalazio iz Evanđelja po Mateju, gdje se Isus nalazio da bi došao da se krsti na rijeci Jordan? U Galileji. Je li se Isus mogao krstiti u Galileji? Naravno, tamo je bilo Galilejsko jezero. Zašto je Isus trebao prevaliti toliki put da dođe na Jordan i da se tamo krsti? Evo, to su neka od pitanja na koja ćemo danas, dakle, pokušati naći odgovore. Dakle, Isus s namjerom dolazi kod Ivana Krstitelja iz Galileje, evo čitamo 13. redak, tada dođe Isus iz Galileje na Jordan k Ivanu da ga on krsti. Dakle, Ivan je bio od Isusa poprilično udaljen i Isus je morao pješice prevaliti ovaj put i doći tamo s namjerom da ga Ivan krsti. Također je zanimljiva sad ova činjenica. Zašto Bog nije poslao Ivana u Jeruzalem da krsti?
U Jeruzalemu se nalazi najviše Božjeg naroda. U Jeruzalemu se nalazi i svetište koje zapravo simbolizira Božje prijestolje ovdje na zemlji. Zašto onda Isus krštava na Jordanu, a ne u Jeruzalemu? Bog koji naravno zna sve najbolje i on zna da većina ljudi ondašnjih Židova živi dakle u Jeruzalemu, ipak šalje Ivana da krsti i krštava na rijeci Jordanu. Zapravo iza ovoga stoji jedan vrlo, rekao bi, značajan plan u Božjem planu spašavanja ljudskog roda i jedna velika simbolika koja će nam odgovoriti na ovo pitanje. Prvi razlog, znamo da se krštavalo uranjanjem u vodu. Također znamo da Židovi u znak sklapanja saveza sa Bogom su imali obrezanje, ali su se krštavali uglavnom neznabošci koji su htjeli prihvatiti židovsku vjeru. Ivan Krstitelj poziva li Židove na krštenje? Poziva. I mnogi od njih, sad gledajte ovo, potaknuti Duhom Svetim, se odlučuju na takvo što. Iako nije bilo lako, iako možda nisu u cijelosti sve razumjeli. Naravno da, sad ću ponovno reći nešto, da bih ilustrirao, prorok Daniel, nadahnut Duhom Svetim, piše i proročanstva, da li on sve razumije? Ma naravno da ne razumije. Kaže na kraju, a ti Daniele zapečati riječi ove knjige, jer je ovo za posljednje dane. Često će ljudi učiniti nešto, nadahnuti Duhom Svetim, zato što su poslušni Bogu, da u cijelosti čak ne razumiju ono što čine. Sjetimo se nas na početku našeg kršćanskog života i krštenja u odnosu na danas, je li danas puno više znamo? Pa naravno, logično, barem bi trebalo tako biti, da rastemo u vjeri, spoznaje i ljubavi. Tako bi trebalo biti. I sad gledajte, prvi razlog za Isusovo krštenje uranjanjem u vodu je taj da su svećenici morali oprati tijelo svoje, dakle imati obredno pranje prije nego što će biti imati službu u svetinji. I ovo je, pazite sad ovo, bio početak Kristove svećeničke službe. On je morao simbolički oprati svoje tijelo u rijeci Jordanu da bi na taj način započela njegova svećenička ili prva svećenička služba. Drugi razlog je taj što će potvrditi da je Ivan Krstitelj preteča Mesije, kojeg je prorok Izaija već davno prorekao. Prorok Izaija koji je otprilike negdje 7 stoljeća, dakle prije Isusa je živio, i on je zapravo prorekao, parafraziram riječi, poravnajte put onome koji ima doći. A naravno, to se misli na Isusa i upravo Ivan zapravo to i govori potaknut Duhom Svetim. Jer pazite sad ovo, farizeji nisu ipak vjerovali da je Ivan poslan od Boga. Nisu. Treći razlog je taj što je s Kristovom žrtvom na križu bilo zapravo krštenje dio Božjeg plana da se ljudi očiste od grijeha. Da bismo shvatili zašto je Bog tražio da Ivan krsti u Jordanu i umjesto u Jeruzalemu, moramo sve vidjeti što se zapravo odigralo na tom mjestu, na tom potezu vezano uz Jordan. Mi kad čitamo biblijski izvještaj o izlasku Božjeg naroda iz egipatskog ropstva, jel se sjećamo kojim putem je Bog vodio izraelski narod iz egipatskog ropstva? Daljim ili bližim? Daljim putem, jel tako? Postojali su razlozi za to. Znači, kad gledamo nekako, samo jedan put je iz Jeruzalema do Jordana i on vodi preko Jerihona i Gilgala. U to vrijeme, naravno, nije bilo mnoštvo putova kao što ih ima danas. I stoga je bilo logično mjesto Kristovog krštenja
Tamo gdje je Ivan Krstitelj krstio upravo onda u smjeru Gilgala. Ali sad gledajte zašto? Zato što kad je Bog izveo svoj narod iz egipatskog ropstva, dakle, oni su se našli i odveo ih je Bog točno tamo na istočni dio strane obećane zemlje, nasuprot Gilgala. I upravo na tom mjestu su Izraelci ušli u obećani Kanaan, nasuprot Gilgala. Međutim, prije nego što će ući u Kanaan, jel se sjećate iz biblijskog izvještaja što su Izraelci koji su boravili koliko godina u Egiptu? 430 godina. Šta Bog nalaže svom narodu da obavi nešto prije nego što će ući u obećanu zemlju? I točno tamo u Gilgal. Obrezanje. Obrezanje. I znači, oni trebaju obaviti obrezanje, time možemo zaključiti dakle, da Bog svoj narod uvodi u obećanu zemlju na istom mjestu gdje Ivan krštava ljude i također gdje je Isus bio kršten. Još jedan jako zanimljiv podatak. Tko je mogao i tko je zapravo bio samo dijelom svećeničkog staleža? Iz kog plemena? Iz Levijevog. Ima li Ivan Krstitelj ikakve veze sa svećeničkim staležom? Njegov otac je bio svećenik. Jel' tako? Jel' se nasljedno ulazilo u svećeničku službu? Je. Znači samim tim Ivan Krstitelj je zapravo bio levit. I sad će on obaviti jednu službu koju zapravo samo praktički mogu obavljati svećenici. I gledajte sad do čega zapravo tu dolazi. Ivan Krstitelj, mi znamo na koji način je zapravo on čudesno su ga dobili njegovi roditelji i da je njegov otac zanijemio i sjećamo se onog biblijskog izvještaja. I sad on koji je čudom Božim je došao na ovaj svijet sa jednom posebnom službom, ne prihvaćaju ga duhovne vođe Izraela. A on radi zapravo sve ono na što ga je Bog pozvao. Sljedeća stvar koja je jako zanimljiva, zašto Isus dolazi iz Galileje da se krsti na rijeci Jordan. Na hebrejskom jeziku, u doslovnom prijevodu, izraz Jordan zapravo znači onaj koji silazi. Onaj koji silazi, ili mogli bismo možda reći, kad je riječ o rijeci, onaj koji teče, ali u ovom kontekstu onaj koji silazi. Šta nam ovo zapravo govori i na što nas upućuje? Otkud je Isus došao ovdje na zemlju? Onaj koji je sišao s neba. Onaj koji je sišao s neba i u rijeci Jordan će se krstiti da bi mogao započeti svoju svećeničku službu. Mi kad čitamo tekst u poslanici Rimljanima 6. poglavlje, 3. redak, kaže ovako: svi koji su kršteni u Isusa su kršteni, u Isusa Krištan smo kršteni, kršteni smo u njegovu smrt. I dakle, Jordan, rijeka Jordan je bila ona prepreka kroz koju je izraelski narod morao proći i ući u obećanu zemlju. Nadalje, kad razmišljamo nekako u kontekstu Božjeg prijestolja i rijeke koja ističe iz Božjeg prijestolja, u Ivanu 4. poglavlje 14. redak kaže: a tko pije vodu koju ću mu dati, neće biti žedan, ali vode koju ću mu ja dati, bit će u njemu izvor žive vode koja teče u vječni život. Pokušajmo ovdje malo razumjeti simboliku, dakle, ove rijeke koja teče, koja silazi, Isusa koji je sišao i onoga zapravo što mi u tom smislu svojim krštenjem činimo i trebamo biti. I sad ću pročitati tekst zapisan u 1. Korinčanima 10. poglavlje od 1. do 4. retka. Kaže ovako:
Jer ne bih, braćo, htio da budete u neznanju. Oci naši, svi bijahu pod oblakom i svi prijeđoše kroz more i svi su se na Mojsija krstili u oblaku i u moru. I svi su isto duhovno jelo jeli i svi su isto duhovno piće pili. A pili su iz duhovne stijene koja ih je pratila, ta stijena bijaše Krist. Bog je sa svoje strane učinio sve što se tiče Izraela, na čudesan način ih je izveo iz egipatskog ropstva i mi znamo da je razdvojio Crveno more da bi mogli izići. Ali kako se Božji narod ponašao u pustinji? I koliko je trebalo godina proteći da bi ušli u obećanu zemlju? 40 godina, jel? Nažalost, morao se roditi jedan potpuno novi naraštaj. Zanimljivo je dalje, recimo, kad čitamo vrijeme kada Jordan prestaje teći, također ima u određenom smislu, da kažemo, proročko značenje. Božji narod, dakle, došao iz Egipta na Pashu, kada su bili, dakle, mi znamo da su u Egiptu bili zaštićeni svi koji su svoje dovratnike namazali janjećom krvlju. I prije nego što će izraelski narod ući u obećanu zemlju, čitat ću iz Jošua 5.10. Kaže ovako: Izraelci se dakle utaboriše u Gilgalu i onda na Jerihonskim poljanama proslaviše Pashu uvečer 14. dana u mjesecu. Na Jerihonskim poljanama. Gledajte koliko je zapravo tu simbolike. I sve ono što Bog čini, čini sa tolikim planom da vjerojatno i dan danas, iako živimo u 21. stoljeću, često puno toga mi ne razumijemo. Često puno toga. I sad dolazimo do onog prolaska Izraelaca kroz vodu. Život Izraelaca u pustinji može u određenom smislu predstavljati život svakog od nas, pobožnog čovjeka. Prolaz kroz Crveno more, već sam rekao, predstavlja i simbolizira krštenje, prvi savez sa Bogom kad se pokajemo i dopustimo Bogu da vodi naše živote. Iskušenja u pustinji, koja su slika možda naših svakodnevnih iskušenja, praćena su prelaskom preko Jordana kad Božji narod ulazi u obećanu zemlju. I to je zapravo trebalo predstavljati i predstavlja vječni zavjet koji ćemo učiniti s Bogom nakon općeg uskrsnuća, kad nas Bog dovodi u vječni život ili kada nas dovodi do nove zemlje. Prolazak kroz vodu, pored čišćenja od grijeha, može imati dvostruko značenje. More je simbol mnoštva ljudi u Bibliji i na toj simboličkoj slici Bog razdvaja narode koji predstavljaju prepreku Božjem narodu da uđe u obećanu zemlju. Narode koji će progoniti Božji narod prije Kristovog dolaska. Drage moje sestre i draga moja braćo, imajući u vidu sve ovo, ja ću na kraju reći par riječi. Prisjetimo se našeg krštenja. Prisjetimo se našeg sklapanja saveza sa Bogom. Pokušajmo sebe preispitati. Budući da se nalazimo još uvijek u pustinji ovog života, kakva nas sve iskušenja napadaju i čime smo sve izloženi? Nismo li mi možda, samo kao i sav izraelski narod, kada je izišao iz egipatskog ropstva i prošavši kroz Crveno more, prvi put samo kršteni vodom? Ali jesmo li mi kršteni i Duhom Svetim? Gdje se mi danas nalazimo?
Samo krštenje vodom, samo po sebi ne jamči ništa. Mnogi od izraelskog naroda, veliko mnoštvo, koje je boravilo preko 400 godina, dakle u egipatskom ropstvu, oni su samo, mnogi od njih, nažalost, biološki pripadali tom narodu. Nije li katastrofalna činjenica da unatoč svim tim čudima koje su vidjeli, kako ih je Bog na čudesan način vodio, da je morao cijeli taj naraštaj i naraštaj umrijeti kroz 40 godina da bi jedan potpuno novi naraštaj ušao u obećanu zemlju. Zbog čega je to tako? Pitanje za mene i tebe. Je li mi možda danas samo biološki ili po imenu pripadamo adventnom narodu? Ili smo se izgubili kroz ovih 40, 50, 30, 20 godina unutar Božjeg naroda, ali se gubimo u pustinji svijeta ovog života. I onda se prisjetimo kako je krštenje značajno. Prisjetimo se kako je bitno potpuno razumijevati, držati, imati i propovijedati sve ono kako Isus rekao da treba činiti. I u kontekstu svega ovoga, imajući u vidu svu simboliku i značaj onoga što Isus čini kroz svoje krštenje, pokazujući na taj način koliko je to važno, bitno i značajno, da Bog vodi i brigu o najmanjim detaljima koji imaju svoju simboliku, da Isus dolazi iz Galileje na Jordan, da ga Ivan Krstitelj krsti sa puno značenja i simbolike. Moglo bi se još puno o ovome govoriti. Možda ću u jednoj drugoj propovjedi imati možda drugi nastavak. Jer ovdje toliko simbolike ima. I onda je trebalo doći do onoga da se razumije. U 28. poglavlju Evanđelja po Mateju, u 19. retku, kad Isus, prije nego što će uzići na nebo, svojim učenicima kaže: idite po cijelom svijetu, propovijedajte evanđelje od Jeruzalema nadalje i učinite učenicima sve narode, ne samo Židove. Trebalo je Židovima, podsjetimo se, da prihvate Isusa kao Mesiju, zato je Ivan poziva na obraćenje, i da se krste u ime vjere u Isusa. I cijela djela apostolska govore o tome da se krštavaju u ime vjere u Isusa, što je vrlo logično, postavimo sebe u taj kontekst da smo Židovi. A šta ćemo sa Matej 28.19 kad Isus kaže: krstite ih u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. A šta ćemo sa onim kada se Isus krštava na rijeci Jordanu i kada se glas neba čuje: ovo je Sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina. I kada Duh Sveti se pojavljuje u obliku goluba iznad Isusove glave. To je očitovanje Svetoga Trojstva. Triju nebeski ili već koji god hoćemo termin. Sve je jako bitno, jako značajno. Nek nam dobri Bog pomogne da prvo u svome životu preispitamo sebe pred sobom, pred Bogom, svojom savješću. Jesam li možda samo kršten vodom? A gdje je Sveti Duh? Je li moje krštenje ima takvu snagu, puninu, značaj i simboliku kao Isusovo krštenje? Je li moj život ispunjen Duhom Svetim? I za kraj ću reći ovu rečenicu. Isus, da bi ušao u službu svoju velikog svećenika i svećenika ovdje na zemlji, trebao se krstiti na rijeci Jordanu i trebao se ispuniti Duhom Svetim koji se tada pokazao iznad njega u obliku goluba. Službe za Boga, službe iz ljubavi, ne može biti ako nismo kršteni Duhom Svetim. Neka nam dobri Bog pomogne da službe koje imamo u crkvi, u društvu, bilo gdje, ne činimo iz dužnosti zato što znamo, što trebamo, što moramo, što smo možda humanisti, nego da to bude služba iz ljubavi, zato što smo osvjedočeni da je Isus to učinio, i da nam dobri Bog pomogne da budemo ispunjeni i kršteni Duhom Svetim.
Neka nas dobri Bog sve u tome blagoslovi. Amen. Dragi naš nebeski Oče, hvala te evo što smo i danas u miru i u slobodi mogli doći ovdje, okupiti se da proslavimo Tvoje sveto, veliko, uzvišeno ime. Hvala ti što je nas zapalo da živimo zaista ovo posljednje vrijeme, dragi Isuse, neposredno pred Tvoj slavni drugi dolazak. Molim te, nebeski Oče, pomozi svakome od nas ovdje kako stojimo i kako nas vidiš, molim te i za one koji nisu mogli doći iz različitih razloga. Pomozi nam Duhom Tvojim svetim da se prisjetimo i svoga krštenja i da razumijemo koliko je ono bitno, važno i značajno. Dragi Isuse, hvala ti što si nam ti svojim primjerom ukazao na preveliki značaj krštenja. Što si ti, iako si bio bez grijeha, bez mane, iako tvoj prethodnik Ivan Krstitelj je negodovao, ali ti si inzistirao da budeš kršten i da nama na taj način ostaviš primjer. Pomozi svakome od nas, Duhom Tvojim svetim, da ako već do sad nismo bili kršteni, Duhom Tvojim svetim, da to budemo. Da budu naša srca, naše umovi, naša bića otvoreni za taj nježni, tihi glas. Da bi se na taj način mogli spremati za Tvoj slavni dolazak, da bi na taj način mogli s ljubavlju imati službe bilo gdje da se nalazimo. Da vidjeći ljudi, naša dobra djela ljubavi proslavljaju Tebe, nebeski Oče. Blagoslovi nas u tom smislu, molim Te za naše mili i drage, naročito za one koji Te nisu upoznali, za naše sugrađane, za našu braću i sestre koji su proganjani imena Tvojega radi diljem svijeta, ohrabri ih, ojača ih, a u ostatku ovog dana blagoslovi nas, sve Te to molimo i zahvaljujemo Ti u imenu Isusovom. Amen.